Zagrebu je naša Mirna Brekalo koja prati ovo predstavljanje. Mirna, koje su ključne točke programa Kolinde Grabar-Kitarović? Je li možda poznat slogan koji će koristiti u kampanji? Tako je, predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović koja upravo u ovom trenutku drži svoj govor, istaknula je svoj slogan. Njen slogan je predsjednica jer Hrvatska zna. To se zapravo može povezati upravo sa sloganom koji je koristila njena vladajuća stranka HDZ u svojoj kampanji, tako da možemo reći da se ona ovim sloganom želi dodatno približiti tom biračkom tijelu. Ona trenutno iznosi svoj program, njen program glasa jer Hrvatska zna i mora bolje i njezino predstavljanje, odnosno njezin govor trajaće negdje oko 40 minuta. U ovom govoru koji smo do sada čuli, ona je zapravo istaknula sve ono što je činila za vrijeme svog mandata petogodišnjeg kojim ističe kraj, kako je zapravo obišla sve dijelove Hrvatske, kako je održala oko 60 gospodarskih foruma, kako je predstavljala Hrvatsku inozemstvu, kako je organizirala inicijativu Triju mora i samim time pozicionirala Hrvatsku u srednju Europu, kako je ona istaknula gdje ona oduvijek i pripada. Međutim, dosta je kritizirala zapravo i svog protukandidata sa ljevice Zorana Milanovića. Osvrnula se na to da kada je ona započela svoj predsjednički mandat, da je u Hrvatskoj vladao pesimizam, da je vlada Zorana Milanovića zadužila Hrvatsku za 10 milijuna eura i kako je zapravo kada je ona zatekla Hrvatsku se ona konstantno pozicionirala u region, tako da ona iskoristila dobar dio svog govora kako bi kritizirala kandidata ljevice Zorana Milanovića. Program predsjednice sastoji se od 7 točaka. Neki od tih točaka su demografija, razvoj, identitet i ono što je poručila Kolinda Grabar-Kitarović ako osvoji novi mandat, da će to biti fokusi njenog drugog mandata i da ona želi nastaviti ono što je radila svih ovih 5 godina, kako ona tvrdi, a to je bila predsjednica svih Hrvata. Prije nje je govor održao predsjednik stranke HDZ-a Andrej Plenković, koji je poručio kako je Kolinda Grabar-Kitarović postala hrvatski brend, ali isto tako kritizirao vladu Zorana Milanovića koja je vladala prije vlade HDZ-a. Sami predsjednički izbori u Hrvatskoj još uvijek nisu raspisani. Najmanje 60 dana prije isteka mandata aktualne predsjednice oni se moraju raspisati, a najkasnije 30 dana prije isteka njezina mandata, tako da još uvijek ne znamo točan datum predsjedničkih izbora u Hrvatskoj. Međutim, spominje se taj datum od 22.12. kada bi trebao biti prvi krug predsjedničkih izbora u Hrvatskoj. Napomenimo još kako izbori nisu raspisani, svi kandidati još uvijek nisu krenuli u prikupljanje potpisa, tako da zapravo formalno još uvijek nemamo nijednog predsjedničkog kandidata, no s obzirom na stranačku mašineriju i na potporu koja vlada u predizbornim anketama, očekuje se da će upravo Kolinda Grabar-Kitarović, Zoran Milanović kao kandidat ljevi i Miroslav Škoro kao kandidat desnice osvojiti taj potreban broj potpisa. Poslušat ćemo do kraja govor Kolinde Grabar-Kitarović na kojem su se okupili negdje oko 1000 članova vladajućeg HDZ-a, ali i brojni sportaši i druge osobe iz javnog života. Mirna, hvala ti na objavljanju. Pratit ćemo naravno sve to skupa. Predizborna kampanja, utrka za Pantovčak se očito u Hrvatskoj zahuktava.